Bruce Vanata je radio kao automehaničar zajedno sa prijateljem, a jednoga dana je otišao ispod auta da provjeri jedan kvar. I u tom trenutku događa se nešto strašno, jedna velika nesreća. Auto popušta pod dizalicom te pada na njega. Zdrobio ga je. U tom trenutku njegova duša je napustila tijelo. Prije tog prisjeća se kako je osjetio užasnu bol. Vrištao je te vikao prijatelju, pomozi mi, pomozi mi. Prijatelj je kleknuo pored njega, pored njegove glave koja je bila iznad auta, vičući mu oprosti, oprosti, tješeći ga. U trenutku kada mu je duša izašla van, kaže da se našao pokraj svoga tijela te sve vidio. A vidio je pored svog prijatelja dva ogromna svjetleća anđela, kako jedan s njegove lijeve, a drugi s desne strane podižu auto. I oni su zaista podigli to auto i spasili mu tijelo. U tom trenutku također je čuo dva glasa. Jedan mu je rekao, umri si, onda ćeš ići u raj. A drugi mu je rekao, može se, vratiti, ali čeka te borba. On se odlučio za borbu i duh mu se vratio nazad u tijelo. A sljedeće čega se prisjeća je bolnica gdje su mu doktori davali minimalne šanse za ozdravljenje i za život. Nakon 6 operacija i dalje nije bilo pozitivnih vijesti od doktora. Jednoga dana u bolnici se našao čovjek vjernik kojega je Bruce davno upoznao na jednom ljetovanju, a čovjek ga je prepoznao, pitao može li se za njega pomoliti. I pomolio se za njega, molio se pomoću Kristove snage i krvi da ozdravi. Zazivao je u ime Isusove snažne zazive nad čovjekom. U tom trenutku, dok se molio, Bruce je osjećao trnce kako mu prolazi tijelo. Te nakon toga dana stanje mu se naglo i čudesno počelo oporavljati i on je počeo ozdravljavati. A danas je Bruce potpuno zdrav čovjek, na kojega je Bog izlio rijeku svojih milosti. On danas sa svojom obitelji putuje svijetom i priča svoju priču svjedoči. Također napisao je knjigu Spašen po anđelima. Čudo za čudo u njegovom životu. A ljudima poručuje, Bog je živ, želi dotaknuti vaše potrebe, voli vas više nego što možete zamisliti. Način na koji je mene dotaknuo je nevjerojatan. Bruce se nada da će njegova priča dotaknuti ljudska srca. Hvala Isus i Marija, vi gledate YouTube kanal Hrana za dušu. Ako vam se sviđa epizode, molimo vas da se pretplatite i kliknete zvonce. U potpunosti je besplatno. Na taj način vam YouTube javi kad stavimo novu epizodu. Vama je trenutak vremena, a nama puno znači, jer nam tako pomažete u širenju kanala i Isusove slave. Molimo vas da podijelite video na društvenim mrežama i pokažete drugima put Isusu Kristu. Naša misija i cilj su uvijek isti, promovirati Isusa i hraniti dušu. U opisu imate linkove svih suradnika koje smo do sada stekli. Neka vas sve dragi Bog blagoslovi i vječno čuva, a zagovor Svete Gospe prati do vijeka. Amen, aleluja. Let go.